pa spustit će glavu, kao što spušta i Andrej Plenković, spustit će glavu. Lako je kod kuće biti hrabar i stati pred vas novinari i zabavljati vas, rekao sam sad, koje kakvim etiketama, jedan i drugi, to mislim i na Plenkovića i na Milanovića. To je vrlo lako, ali kad dođu u Brisel ili kad dođu u Madrid ili kad dođu bilo gdje, spuste glavu i glume male pudlice. To nije vlast kakvu hrvatski narod zaslužuje. Hrvatski narod je pokazao kakav je u teškim godinama, kao što sad ukrajinski narod pokazuje kakav je, da je prkosan, čestit, pošten i tvrd i da neće spustiti glavu pred puno većim opasnostima nego što je ovo. Neće napraviti ništa, uće Finska i Švedska u NATO i treba da uđu, da se razumijemo, Domovinski pokret je od početka to komunicirao. Mislim da je trebala Hrvatska postaviti taj uvjet koji sad je se sjetio predsjednik države, trebalo je postaviti kad je Crna Gora ulazila u NATO, puno bi više evropski političari razumjeli nas, jer agresija na Hrvatskoj je išla iz Crne Gore. Da smo onda stavili blokadu na ulazak Crne Gore, koja je totalno nebitna, hoće ući u NATO, tada hoće ući 2 mjeseca prije ili poslije. Za Finsku i Švedsku je sad jako bitno hoće ući u NATO, jer mogla bi im Rusija izvršiti agresiju, ako nisu u NATO, pregazit će ih u roku 2 mjeseca. Prema tome, tad je trebalo pokazati kičmu da je ima političari. Onda je bila Kolinda Grabar-Kitarović koja isto nije imala kičmu, bio je Andrej Plenković koji nije imao kičmu, nije mu to palo na pamet da blokira Crnu Goru iz koje je išla agresija na Hrvatsku, gdje su razarali Dubrovnik i jug Hrvatske, da je onda stavio veto, svi bi to razumjeli. Danas ispadamo smiješni i on će se pokopiti ušima, spustit će glavu i danas neće ništa napraviti. Evo, naprijed kažem.